postoji puno stvari koje možemo učiniti za kardiovaskularno zdravlje. Jedna na koju najčešće zaboravljamo je tjelesna aktivnost. Trebamo se pokrenuti na dnevnoj bazi, vježbati svaki dan i više se kretati. Kada vježbamo, potičemo svoj kardiovaskularni sustav da radi jače. I na taj način ponudi mišićima koji su aktivni više kisika i krvi. Zapravo, potičući rad naših mišića, ruku i nogu, potičemo i rad kardiovaskularnog sustava. Vježbati treba redovito, barem 30 minuta dnevno, tijekom 5 dana u tjednu. Što znači da je preporučeno barem 150 minuta fizičke aktivnosti tijekom tjedna. Vrsta aktivnosti koju ćete odabrati ovisi o vama i onome što vam se sviđa. Odaberite onu aktivnost koja vam pruža ugodu i zadovoljstvo. Da biste to pronašli, probajte primjerice sa plesom, šetnjom ili biciklom. Te na kraju odaberite ono što vam trenutno najviše odgovara. Često smo pod pritiskom obaveza koje imamo i ponekad je teško izdvojiti vrijeme za vježbanje, teretanu ili šetnju. Kada presložimo životne navike i vježbanje postane sastavni dio svakodnevne rutine, lakše uspostavljamo i održavamo ovu novu zdravu naviku. Redovita tjelesna aktivnost produžava životni vijek, bilo da se radi o kardiovaskularnim bolesnicima ili zdravim pojedincima.